Ono što bismo voljeli istaknuti, već je kolegica Selak Raspudić kazala da se primjećuje trend, a to je i pravobraniteljica za ravnopravnost spolova primijetila, trend manjih prijava prekršaja u nasilju, i to je negdje i posljedica kaznenog zakona koji je drugačije razvrstao nasilje nad ženama, to je nasilje od partnera, muževa i bivših partnera, takozvano nasilje u obitelji. Ali da je upravo povećan broj žrtava, čuli smo i sada, koje se, dakle, počinitelji koji se gone ne preko prekršajno pravne, već kazneno pravna se zaštita traži za te slučajeve. Ono što je naravno zanimljivo zabilježiti, i dobili smo podatke od udruga koje se bave zaštitom žena, ono što nas zabrinjava je da, dakle, udruge su i same u ovoj situaciji pandemije se suočile sa problemima zbrinjavanja žena. Kao što znate, prema Istanbulskoj konvenciji Hrvatska država je bila obvezna na svakih 30.000 stanovnika izgraditi jedno sklonište. Čuli smo od premijera i obećavala se izgradnja skloništa, i čujemo i od kolegice iz HDZ-a da bi se do nove godine trebalo otvoriti 6 županijskih skloništa.